Poštovani gledaoci televizije 5, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naše druženje, u serijal Islam i život. U ovoj emisiji, kao što ste do sada navikli, govorimo o društvenim i vjerskim temama i pokušavamo na neki način oba ova pojma ujediniti i dati prave odgovore. U ovoj emisiji govorit ćemo o odgoju duše, to jest o edebu. Sa nama u studiju je naš uvaženi alim, profesor dr. Nezir Halilović. Esselamu alaikum, uvaženi profesori, dobro nam došli. Alaikum, salam, varam, bolje vas našao i selam svi našim dragim, cijenjenim gledalcima. Alaikum, selam, je ovaj čast nam je da ste ponovo sa nama. Iako je svakako teško naći termine i vi imate svoje obaveze, hvala vam što ste na neki način odvojili svoje vrijeme od vaše porodice i evo na neki način u neke za vas kasne sate snimamo emisiju, ali evo, ništa vas nije pokolebalo, došli ste ovdje i zaista još jedanput vam se želimo srca zahvaliti. Ovo je jedna zaista važna tema, odgoj duše. Edeb, profesore, jedna od najvažnijih stvari u životu, možemo reći svakog čovjeka, jeste odgojiti dušu i imati ispravan taj odnos i ponašanje u svemu. Zanimljivo je da učenjaci kažu da je ovo jedna od presudnih stvari koja je uništila mnoge narodne civilizacije. Šta se, šta se to, profesore, dešavalo kroz historiju ljudskog roda i koliki odgoj ima značaj u životu svakog čovjeka? Pa ovako, na početku odmah da kažemo da jedno od najvećih i najpoznatijih Božih imena nije u okviru 99 imena spomenutih u hadisu, za koja je Muhammed Ali Salat Veselam rekao, koji ih nauči, koji ih usvoji, shvati, razumije i primijeni, da mu je obećan džennet. Dakle, vrlo zanimljiva situacija. U svim onim ushafima gdje su bojom označeno Bože imena, i to ime označeno, ali recimo zanimljivo da nije unutar ove grupi od 99 imena, radi se o imenu Rab, a Rab, dakle veliko Boži ime, Rab, većina naših prevodlaca je kao gospodar. I kad kažete gospodar, to onda ima jedno strašno značenje, veliko, glomazno. Mislim, ono je istinto u jednoj dimenziji. Međutim, ono što je nezgodno u bosanskom jeziku kad se Boži ime Rab prevede, izostavlja se jedna druga dimenzija, a to je da je Rab odgajatelj. Dakle, veliko Božje ime jeste on i gospodar, on upravlja svime, sve je njegovo, sve u njegovoj nadležnosti, ali težište, glavno težište, dakle, tog velikog Božjeg imena jeste da je on odgajatelj. I on kao odgajatelj u stvari želi da odgoji svoja stvorenja jednostavno da ih odgoji na takvom nivou kako se traži, na takvom nivou kao što su recimo duše meleka veliki islamski učenja Kazvini, kada govori o ovom svijetu, o svijetu stvorenja, dakle, on pravi vrlo jasnu razliku. Postoji svijet stvorenja gdje su sve, gdje je sve osim Allaha Đelešanu i sva stvorenja imaju i početak i kraj. I tamo ističe jednu vrlo zanimljivu a, konstataciju da je najbezvrednija stvar na Dunjalu čestica prašine. I to sve naše domaćice, dakle i svi mi dobro znamo u svojim automobilima i na svojim mobitelima koliko nam smeta kad se nakupi prašine i u domovima, u kućama. Jednostavno prašina nas, da tako kažem, nervira. Međutim, upravo te prašine, od tih zrnaca, sitne prašine, od svih minerala na zemaljskoj kugli, Allah Đelešanu je stvorio prvog čovjeka, odnosno Adem a.s. Kad se sve to objedinilo, pomiješalo s vodom, tada smo dobili one koranski opise koji govori o procesu stvaranja čovjeka. U suštini naša materija, ljudska materija jeste zrnce prašine i to zrnce prašine u stvari ne vrijedi nikoliko. Ne postoji, apsolutno ne postoji ni jedna jedina mjera kojom se može vrijednovati to zrnce prašine. I upravo od tog zrnca prašine nalaže stvara čovjeka. Najvrijednija stvar na Dunjalku i najvrijednije stvorenje na Dunjalku jesu duše Melika. Dakle, meleci, pokorni Allahovi robovi, kako Allah Đelšanu opisuje u časnom Kur'anu, čija je svjesnost toliko velika, toliko snažna o Allahu i Đelšanu veličanstvenosti, veličini, ljepoti, dakle, dobroti i tako dalje, koji su toliko odgojeni da oni, dakle, ne mogu raditi ništa pogrešno. Dakle, ono što većina naših ljudi griješi jeste što smatra da su meleci poput kompjutera. Programiran jednostavno, kompjuteru ne vrijedi nuditi sandvič. Zaboravljaju da su meleci stvorenje koje imaju emocije, koje imaju razum i zaboravljaju vrlo važnu činjenicu da su meleci toliko oplementa stvorenja. Njihove duše je toliko plemente i njihova svijest o gospodaru svijetova je toliko velika da njima nije na kraj pameti da bilo šta nepokorno učini gospodarstvu. Dakle, uzmite bilo koji kuranski art koji govori o tim plementim odgojenim dušama, ovdje ih navodim kao paradigmu odgoja. Dakle, oni su toliko odgojeni da je svaki njihov namaz u jednoj totalnoj kako da kažem, entuzijaznom, jedno, u jednom velikom uznesenju. Dakle, tu imate i neke predaje, nisu vjerodoslovni hadisi, ali su predaje koje se nav nav navode u tepsirima, o razgovoru između Zulkarnejne i Meleka, kad je ja on njemu govorio ono šta je naš ibadet u odnosu na vaš ibadet, ibadet Meleka, pa Melek mu onda opisuje dakle, sve to kako Meleci čine ibadet, Allaho Đelešanu, s kakvim uznesenjem, sa kakvim zadovoljstvom duše, većina nas, dakle većina naših gledalaca, možda je nekad u životu potrefila trenutak kad im je lijepo u ibadetu. Ono kad ih uzme posebna ljepota dok klanjaju, kad ih uzme posebna milina dok uče Kur'an, kad ih uzme posebna milina dok paze starije iz nemoglje, dok obilaze recimo komšije i tako dalje, puno različitih vrsta ibadeta i za nas su to a, zrnca prašine, dakle to nas snađe da tako kažem u vrlo rijetkim trenucima i onda poslije toga se izgubi. Kod Meleka je to konstantno. Dakle, oni su paradigma uspješnog odgoja što se tiče te njihove odgojenosti on su za nas zaista pojam i dakle u cijeloj toj priči alđelušanu stvara stvorenje od najbezvrijednije supstance na, na, na u svijetu postojanja od prašine i njemu jednostavno a, daje mogućnost izbora daje mu mogućnost da postane a, plemenit pa čak i plemenitiji nego što je duša meleka nemojte nikad zaboraviti kada je Muhammed ali islam bio na rađu Melek Džibril kaže muhamede ti dalje ja dalje ne smijem ne mogu Dakle, pogledajte njegovu svjesnost. I onda mu objašnjava, kaže, ja dalje samo da malo zakoracim, ja bio spržen, ne, mogu ne, može podnijeti toliko ljepotu. Dakle, opet da naši gledalci ne pomisle da je tamo to neka specijalna struja, da je tamo neka vatra ili tako dalje. Odmah što je tam prokleti ljudima obacuje te ideje, ne radi se o jednoj ljepoti. Dakle, jednostavno količina ljepoti koju čak ni melak ne može podnijeti, ali insan, dakle, Allahovo posljednje stvorenje u svijetu stvaranja, čovjek, naš devletlija ponos svijetova, kako ga ulema naziva, Fahrul Alem, Muhammed Ali, veselam, prelazi tu granicu, ide dalje tamo gdje čak ni melek ne, ne, može. I to nam u stvari šalje jednu veliku poruku da insan sve to može postići odgojem. A upravo naš Mohamed Ali Salat selam kaže da je Edebeni ni Mene je odgojio moj gospodar, odnosno moj odgajatelj, odnosno misleći na Allaha Đalešanu. Naravno, ovdje moramo spomenuti da naša priroda, naša bit, ima i drugu substancu, dakle ima i drugu dimenziju, koliko god da se može visoko uzvisiti, isto toliko se može nisko i uniziti. Dakle, tu je dno tog odgoja, jeste primjer na prokletog, dakle, tog stvorenja koje se hiljadama godina pretvaralo da je dobar, da je ovako, da je onako. Dimenzija koja je većina naših gledalaca, većina nas, dakle, najviše problema imamo u životu sa ljudima, sa stvorenjima, sa ljudima koji nam se izdaju u jednom liku, a mi kasnije vidimo da je njihova suština u stvari potpuno drugačija. I upravo ovo je razlog brojnih razvoda, ovo je razlog brojnih svađa u komšiluku, ovo je razlog i brojnih dakle, problema u poslovnom svijetu kad se ljudi dakle, izdaju pod jednim, u jednom izdanju i vi mislite da je to dobro, plemento izdanje, a onda vidite da se na kraju iza svega toga krije dakle, jedna potpuno druga slika, jedna potpuno druga dimenzija, i opet u jednom i drugom slučaju imamo zanimljivu situaciju da je sve to vezano za odgoj. Dakle, ovi koji su uspjeli izrasti, koji su uspjeli izdići, uspjeli su prvenstveno zato što su se odgojili. Prvenstveno sami sebe, odnosno Allah Đelešanu je odgojio, a ovi drugi koji su potonuli, da tako kažem, dakle, potonuli su prvenstveno iz tog razloga zato što se poveli za šitanom prokletim, zato što im je duša gladna, Jednostavno, duša im je gladna ugleda, časti, priznanja, znači nagrada i tako dalje i tako dalje. Dakle, ti brojni, brojni Niski stvari doslovno su prodaju dušu za neke takve stvari po modelu šetana, šetana prokletog. I tu u tom među prostoru od te prašine pa do te šetanske nizine imate i prostor gdje Alađelšanu ukazuje na pojedina stvorenja i koristi Alađelšanu vrlo teško poređenje pa kaže oni su kel enAM, oni su poput stoke. Dakle to su insani koji su a, naprosto zapostavili svoju dušu, zapostavili su svoj odgoj, a, to su stvorenja u ljudskom suretu, kako je naša stara Olema govorila, u ljudskom izgledu, a koji interesuje samo da jedu, piju i razmnožavaju se. Dakle njihova glavna preokupacija u životu jeste gdje je dobra trava, Dakle, i jednostavno gdje, kako da uživaju, da napune svoje stomake, da se poslije toga hvali kako su dobri do sutra sutradan sutra dan opet ista priča i dok se okrenete čovjek i život im prođe naprosto u tom izdanju. Dakle, naš gospodar, rab, je ujedno i naš odgajatelj i on u stvari želi da nas odgoji, i brojni su načini, brojni su putevi kako nas gospodar svjetova odgaja i još jedan vrlo, vrlo važan detalj. Dakle, za sve hanume koje nas gledaju, jako je zanimljivo da se na arapskom jeziku majka, odnosno domaćica, odnosno gospodarica kući, odnosno žena, da tako kažem, jel tako, u najkraćem, a Domaćin u stvari domaćica kuće na arapskom jeziku se naziva rabetul bait. Dakle ona je odgajateljica kuće. I zaista sve čestite majke, sve čestite žene, sve čestite dakle domaćice. One ne samo da odgajaju a, muža ne samo da odgajaju svoju djecu, nego one odgajaju jednostavno i kućni ambijent i zato su im kuće i uredne i čiste i sve ostalo. I jako je zanimljivo recimo da ovaj pojam nećete naći za muškarca, nećete nikad čuti rabul bait. Mislim, vrlo, vrlo rijet, rijetka je pojava za ovo rabetul bait koje je u stvari osnova temelj cijele priče, što će reći da je za odgoj u stvari a, temeljna ova dimenzija milosti, samilosti osjećanja koje dominantno posjeduju žene i naravno u muškom dijelu svijeta postoju, on, oni a, posebni insani koji jednostavno vole i cijene milost koju tu pronađu, jednostavno počnu da to dijeli nesebično kao naš dragi poslanik Mohamed Ali Evo sjajan uvod na neki način u ovu našu temu. Profesore, spomenuli ste Allahovo ime. Ja Rab, vrlo često u našim dovama dozivamo Allah Želšanu, Ja rab, Ja na gospodaru naš i tako dalje, što nam daje dodatni motiv, evo kao što ste spomenuli, da dozivamo gospodara da nas i odgoji u međuvremenu. Naravno, u mnogim ilahijama se ovo ime također spominje i evo jako jedna lijepa informacija koju ste s nama podijelili. Spomenuli ste najboljeg čovjeka, našeg poslanika, Muhammeda sallallahu alihi vasallam. Spomenuli ste da ređe koje je dobio, do kojih stepeni je uzdignuti, mora nam biti uzor u svemu. Naravno, njegova pedagogija, njegovo ponašanje je najbolje ponašanje koje možemo uzeti sebi kao uzor. Kakva je to bila pedagogija našeg poslanika Muhammeda s.a.v. i šta je to najbolje što možemo uzeti od njega? pa to je sad jedno lako pitanje na koje je preteško dati kratak odgovor znate zato što bilo koji segment života ali slat da uzmijete, vi vidite naprosto da tu izbija ta odgojna intencija dakle vi vidite da se on postavlja na takav način da jednostavno želi da odgoji ljude s kojima je u komunikaciji i ono što je posebno važno što nažalost neke naše pojedince zbunjuje dakle Muhammed li salama uvijek gleda insana i uvijek kad gleda tog insana, onda sprem njega se određuje. A pedagogija i ne može drugačije funkcionisati, odnosno cijela odgojna nauka, nego individualno. Zato imate brojne hadise kad Mohamed salama pitaju koje je dijelo najbolje, pa onda on jednom kaže da paziš svoje roditelje zato što taj čovjek ima stare roditelje i za njega je najbolje dobro djelo da pazi roditelje, dok za bogataša koji je, dakle, nema roditelje, koji su mu davno umrli, za njega je najbolje djelo da nahrani siromahe, znate. Dakle, za, za supruga je najbolje dobro djelo, dakle, pogotovo u mladosti, pogotovo te kad se uzeli mladi i brašni par, da pazi svog muža. Znači, znate, znači, bilo koja situacija u stvari vezana je za datu osobu. I onda mi ulazimo u jednu vrlo zanimljivu situaciju gdje ljudi dolaze i postavljaju znate ono linarno pravilo, sad hoće da uzmu najispravnije mišljenje što je najbolje dijelo. Dakle, potpuno, potpuno jedan čudan pristup, neprirodan pristup da se razumijemo, samim tim unaprijed osuđen na neuspjeh. Dakle, naš dragi poslanik Muhammed a.s. u komunikaciji a, sa svima sahabima uvijek gleda a, dakle čovjeka, uvijek gleda insana. I a, ono što je važno istaći tu kod njega, dakle, jeste ta posvećenost. Dakle, ta posvjećenost. Pazite, mi smo sada u jednoj fazi kad se na, mno, na sve strane se mnogo priča o sunetima. Suneti ovo, suneti ono, suneti ovako, suneti onako. I znate, u tim sunetima smo preskočili fundamentalni sunet muhameda Ali Salat Veselama. A fundamentalni sunet koji iz korijena mijenja insana jeste to da kad Muhammed Ali Salat Veselam je razgovarao s nekim čovjekom, a taj čovjek je samo samo taj čovjek je postojao. Dakle, Muhammed Ali nikada nije funkcionisao po modelu podijeljene pažnje. Dakle, neka tebe malo ću pričati s tobom površinski, a s drugim ću komunicirati elektronski ili tako dalje. Dakle, upravo iz tog razloga imate pojavu da sahabi kazuju, dakle, kad su razgovarali s Mohamedom ali salatu imali su osjećaj da su najznačajniji insani na svijetu. A ono što je suština jeste da oni zaista i jesu najznačajniji insani bili na svijetu. Dakle, nije to bila Mohamedova, ali i salatu salam, gluma niti pretvaranje. Nego jednostavno, to je, bilo, to je bila njegova posvećenost insanu, da gleda insana, gleda ga punim očima i ono što je jako važno, gleda ga u njegovom ambijentu. Dakle, dimenzija koju naši ljudi, dakle, pojedinci koji govore o vjeri, vrlo, vrlo često zaboravljaju. Zaboravljaju kontekst. A upravo recimo ova majka koja se žali na svog sine dio konteksta. Ne vidi se i same predaje. Vi kad uzmete predaju, pa tamo neki momak sjećate se čuvenog hadisa o Alkami. Znači, majka je tamo negdje u kontekstu i momak je od silne ljubavi prema ženi potpuno zaboravio svoju majku. Muhammed ali salatu wasalam u svim hadisima, dakle, ka, kako govori direktno pojedincu, tako je duboko svjestan i konteksta, dakle njegovog ambijenta koji je tu. I ono što je jako važno jeste da svako od nas pronađe svoj kontekst, svoj ambijent i ono što je još važnije, da se dokazuje unutar tog konteksta. Tako da svi oni kojima je majka živa, oni imaju priliku da se dokazuju kod svoje majke, dakle da se odgajaju, da pokažu koliko su dobri insani dok su im roditelji živi, otac i majka. A kad njih ne bude, Allah im dao slučajno, recimo, veliko bogatstvo, e tada njihov kontekst prelazi na siromahe, znate. Ali dok su roditelji tu, ne, ne može on trčati od siromaha do siromaha, potpuno zaboraviti majku i oca, ili, ne do bog, suprugu, razumijete, i, i djecu, ili tako dalje. Dakle, to su sve stvari gdje ljudi stalno fule, dakle, jednostavno pokušavaju stalno da budu neko drugi, nešto drugi, na, u nevakat. U nemjesto. Znači, jednostavno, jedna totalna zamjena teza je prisutna. Dakle, potrebno je profesore postaviti prioritete i znati šta je prioritet konkretno za svaku osobu. On, upravo to jeste poruka. Dakle, zahvaljujem dakle, na, na tom uključivanju. Upravo suština jeste da svako nas prvo sagleda sebe, sve svoje prednosti i mahane, da počne raditi na svojim mahanama i dalje da sagleda svoj ambijent. Šta mu je to Allah Đelšanu podario da se brini? Tu se dokazuje. Ne dokazuju se ljudi na Facebooku, niti na YouTubeu, niti na TikToku, nekim velikim raspravama u islamskoj ulemi, šta je islamska ulema rekla ovo ili ono, čija je metodologija ispravnija ovog ili onog. Dakle, to su teške dangube, dakle, to su, to su jednostavno bavljenja stvarima a gdje će ljudi izgubiti vrijeme, a neće ništa postići. I ono što je najgore od svega teško da će izaći odgojen iz cijelog tog procesa. Tako dakle, da Mohamed Ali da se vratimo na suštinu priče, uvijek gleda insane. Evo samo jedan primjer, recimo Adib Adi ibn Hatim, dakle veliki poglavar plemena Taj, kada dolazi da primi islam, on ima informaciju da muslimani vole siromahe. Pogledajte tu dimenziju. Pa ko to još na cijelom dunjalku voli siromahe? Dakle, preteška situacija. Nažalost, moramo konstatovati da danas i veliki broj muslimana ne voli siromahe. Izbjegava i sklanja se od njih. Ako i kako može da ga zaobiđe, zaobilazi ga. Ja ne govorim o profesionalcima na ulicama koji su po zadatku tu raspoređeni, dakle, crvenim, žutim ili zelenim kombijem. Dakle, nije važno, to policija evidentira i koji vam često spominju Allahovo ime i mole vas da im dadnete pare. Dakle, tim nemojte davati. Odmah da vam kažem, haram vam je dati tim pare zato što podržavate mafiju, podržavate dakle organizovani kriminal prosjačenja, nego govorim o siromasima pomahali, govorim o, govorim o djeci koja nemaju stipendije, koja žele da studiraju i pogledajte apsurda u kome se mi nalazimo, tu djecu je stid kazati da nemaju dovoljno sredstava da stipendiraju, da se nastave razvijati i tako dalje, ali umjesto da mi znamo koje je djete u potrebi, recimo pomahalama za stipendiju, za pomoć i tako dalje, ili koji nam komišija nema šta jesti. Dakle, uveče, ovo je teška situacija, ali puno je danas djece koja želi studirati, ali nema stipendiju. Mora obnoviti godinu, ali nema toga. Mi to ne znamo. E zato vidite isto u pojedince kako znaju šta je rekao Ibn Tajmija, a šta je rekao i Buhanife, šta je rekao šta je onaj. Dakle, znamo ono što nam je totalno periferno u odnosu na ono što nam je suštinski i samim tim smo se odmakli od esencije, odgoja, od suštini odgoja, ovo o čemu vam govorim, dakle, o kontekstu. Muhammed a.s.l. hoće da se svako od nas prepozna u ambijentu u kome živi i još važnije od toga jeste da se iskaže i da se dokaže. Dakle, i upravo da, da sam završim ovaj primjer, Adib Nebi Hatim, Dakle, dolazi on ima tu informaciju i kaže u trenutku kad prilazi Muhammed Ali Salat prilazi jedna starica i kaže, ja Resulallah i uzima Muhammed Ali za ruku. I on kaže, Adiju, diju, sad čekaj tu. I onda odlazi, odvodi ga u stranu. I Muhammed Ali Salat dakle, dok komunicira sa tom staricom, ovo što sam rekao na početku, To je najvažnija osoba na dunjalku. Ovo je poglavar plemena. Možda će prihvatiti islam, možda neće će prihvati islam. Ali Muhammed Ali Salat ga zaustavlja tu, sačekaj malo, postaje preča starca koja ga zove muslimanka u džami, ovaj je još uvijek nevjernik, znate onaj uzima ga za ruku, odvodi ga i Muhammed Ali Salat Veselam je njoj posvetio potpunu pažnju. Što su razgovarali, to je ostala vječna tajna zato što se izmakli u stranu. Ali ono što možemo vidjeti iz samo ovog jednog postupka jeste ta njegova posvećenost. Hem je starica, hem je sirotica, ali ima potpunu pažnju Muhammed Ali slatve Ako mi budemo samo kritični prema sebi, pa vidimo kako posmatramo dakle, svoje najmilije, svoje ukućane, a, sa kakvom pažnjom, dakle, sa koliko entuzijazma nam je da nasmijemo svoje najmilije voljene osobe, da im posvetimo pažnju, da im se cijelim svojim bićem posvijetimo, onda ćete vidjeti da imamo strašnih problema, vidjet ćete da su nam televizija, dakle ekrani, ne ova ovo sad ako Bog da otkoristi ljudima, ali dakle da, da su nam čisto beskorisne stvari pokupile svu pažnju i tu su nam pokupile pažnju da nam nude određene reklame, neke sadržaje, proizvode i tako dalje, a da smo mi zapostavili one koji jednostavno su tu, koji su dio našeg bića i ono što je najstrašnije od svega, zapostavili smo svoju djecu koja odrastaju, mi samo jednom u životu imamo priliku da odgojimo svoje djecu u pravo vrijeme. Kad to vrijeme prođe, završili smo priču ili što je rekao jedan vrlo pametni sufija, ne možeš nikada zagaziti u istu rijeku dva puta. Možeš na isto mjesto, ali istu vodu više nikad nećeš naći. Dakle, vrijeme je odnijelo i to se više ne može nadoknati. Pa jednostavno, ove teme, ove priče su stvari poziv svima nama da prvo snimimo svoj ambijent, da vidimo zonu svoje odgovornosti, da se dokažemo unutar te zone, pa kad sve fino, lijepo pospremimo u svojim dušama, u svojim kućama, u svojim mahalama, e eh, onda možemo izvirt malo da vidimo kakva je razlika u metodologije Buhani, i Mi ili tako dalje. Tako je, profesore, na neki način trebamo svi napraviti svojevrsni restart samoga sebe i onim dijelima koje za nas izgledaju mala, li, a to su velika dijela da se posvetimo mnogo više i naravno postavimo prioritete, a znamo šta su to prioriteti i šta je onaj put koji će nas odvesti na, prema džennetu i tako u društvu naše poslanika, ali i selama ako Bog da. Profesore, mi ćemo sada kratko predahnuti i vraćamo se ponovo u našu emisiju. Hvala pa, poštovani gledalci, preporučujemo svakako da ostanete uz naš program u ovoj emisiji. Govorimo o temi Odgoj duše. Naš gost je profesor dr. Nezir Halilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici i uposlenik u Odjelu za vironauku Rijaseta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u serijal Islam i život. Naš gost je profesor dr. Nezir Halilović. Govorimo o temi odgoj duše. Evo, profesore, u prvom dijelu spomenuli ste jako mnogo primjera, na neki način naveli primjere našeg poslanika Mohameda s.a.v. Međutim, ono što bih ja želio da govorim u nastavku naše emisije jeste veoma važnost za naše vrijeme. Mi živimo u vremenu u kojem smo svjedoci da možemo slobodno reći je manjak edeba, odgoja, možda na neki način edeba i odgoja nikada više nije nedostajalo kao u ovome vremenu. Možemo vidjeti ljude koji praktikuju vjeru i islamske principe, ali im je odgoj i moral na najnižoj, nažalost, ljestvici. Što dovodi druge ljude da na neki način imaju stanje i loše mišljenje o islamu i islamskim normama ponašanja ja bih na neki način iznio ovdje svoje mišljenje a to je da ukoliko bi muslimani promijenili svoje ponašanje to jest to imali na neki način ispravan odnos prema svemu da bi se stanje u kojem mi jesmo u mnogome profesore promijenili nabolje. U tom nam govori i kuranski iz sure Rad u kojem Allah kaže Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sebe ne promijeni. Šta vi možete reći kada je u pitanju ovo stanje u kojem smo se našli i kako ga popraviti? Pa ovako, dakle, prva stvar koja je evidentna jeste da imamo određene trendove. Tako da i u vjerskom pogledu vi imate određene trendove. Recimo, sjećate se 90-ih godina kad su tek počele uh, ilahije i kaside u Bosni i Hercegovini, onda ste imali jedan masovni trend ilahije i kasida, znate. I danas ste došli u poziciju da malo ko izvodi ilahije i kaside, i ako izvodi, nećemo ulaziti u ocjenu načina kako se to dešava i tako dalje, u odnosu na one prve 90-ih godina i tako dalje. Dakle, trendovi su jednostavno prisutni. Onda jedno vrijeme smo imali dakle, te trendove tog sunneta, dakle, te priče o sunnetu i to je jedan trend koji je onako o ljudima zanimljiv, znate, on osjetuje se dijelom jednog pokreta znate. I to ljude ponese i to ljude nosi. Nažalost, jedno i drugo se dešava trendovski. Dakle, dešava se jedno određeno vrijeme. I to je dobro što se to dešava. Jer čovjek je promjenjiva, čovjek se mijenja čitavog života i jako je važno da se svako od nas preispita. Da se konstantno preispituje da nije ne do bog slučajno na nekoj lošoj pogrešnoj matrici pa onda kako će ispraviti, tako se ne preispituje. Dakle, suština cijelog procesa jeste u samopropitivanju. Dakle, veliki islamski učinak ima Melgazalije, ponudi dvije fantastične koncepcije to je muhaseba i morakeba. Dakle, morakaba gdje čovjek sam sebe nadzire, svoje ponašanje, ono o čemu govorimo od početka, dakle, edeb odnos kako se čovjek odnosi, kako se odnosi prema svim svemu iz njegove realnosti, ne iz moje realnosti, znate. Ja imam jako puno kritičara koji znaju kako bi se ja trebao odnositi, šta bi ja trebao raditi. Ali ne znaju kako bi se oni trebali odnositi, šta bi oni trebali raditi, znate. Dakle, morakava je da čovjek prati svaki svoj postupak. Ovo je nevjerojatno, nevjerojatno važno. Stalno mi je na umu jedan fantastičan primjer kada jedan od ashaba a, klanja u džamiju, u poslaniku u džamiju, dok je Muhammed Ali slatve sa ashabima u društvo, onaj, pa tada ashab, dakle, ono što imate veliki broj naših ljudi u džamatu radi, znate, u toku namaza on klanja, ali počeje glati bradu. A Muhammed Ali Islat Veslam tada upozorava i kaže, vidite li onog, da je mirna njegova duša, bile bi mirne i njegove ruke. I sve nam je rekao. Dakle, to vam je murakaba, da čovjek prati u namazu gdje su mu ruke i još teži zadatak, gdje su mu misli i još teži zadatak, gdje mu je srce u namazu. I to je u stvari težište namaza. Dakle, upravo to je težište. Kao što vidite u ovom hadisu uopće nije naznačeno je li ruke vezeo na prsima ili pojasu ili ih je držao spuštano. Dakle, apsolutno je sporedno Težište je ovdje, dakle, da mu je mirna duša, da mu je fokusirana duša, bile mu fokusirane i ruke. Dakle, govor o rukama je u potpuno drugoj dimenziji van našeg konteksta, vidite, dakle, šta se kod nas dešava i tako da, i ne prestaje, nažalost. Ona je, dakle, težište je upravo na toj svjesnosti, o toj osviještenosti o kojoj nam govori, dakle, upravo imam gazalija u jednom fantastičnom primjeru. Druga stvar jeste mu haseba, da se čovjek prispita, Pazite, dakle, dobro je poznati hadis Muhammed Ali Islatve Salama, da čovjek od namaza, dakle, ima samo onoliko koliko je posvećen. I sad, kad se čovjek zapita nakon namaza, a čekaj, a koliko sam ja stvarno mislio o sebi, odnosno koliko sam ja stvarno posvetio se gospodaru svjetova u ovom namazu. Pazite, vrijeme namaza je vrijeme za gospodara svjetova, za razgovor duše s gospodarom svjetova. Dakle, forma je potpuno druga instanca u odnosu na ovu suštinu. I onda imate masu ljudi koji kad pitate dobro, a šta je Efendija učio na namazu, ne znam vam ništa kazati. I zato imate dakle, to teško gubljenje u cijelom tom odnosu. E zato imamo razlog da vam ljudi dakle, kažu da klanjaju po sunetu ili po određenom ezebu, potpuno je sve jedno. Dakle, a s druge strane a, dakle, ne poštuju komšije. Zato imate ljude koji vode brigu o rukama u namazu, a ne vodi brigu o emocijama svoje supruge. Dakle, imate ljude koji vode brigu kako stoji i noge raspoređuju na mazu, a ne vodi brigu o odnosu prema svojoj djeci i ne zapita se da li se on igrao sa svojom djecom i kako to on odgaja svoju djecu i šta želi da postigne od svoje djeci. Dakle, imamo, imamo s jedne strane pojačan kritički odnos prema nekim formalnostima i s druge strane imamo potpuni izostanak a, kritičkog odnosa sprem fundamentalnih stvari kako se to mi odnosimo prema bilo kome oko nas. Znači, i to je je upravo stanje koje je evidentno. Znači imate koliko hoćete slučajeva gdje ljude formalno, kada ih posmatrate onako vizualno, vi biste rekli da je to neki alim ili da je neki šejh ili da je vizualno, govorimo o vizualnoj predstavi. Međutim, kada vidite, ako ste slučajno njegov komšija, pa vidite odnose unutar porodce, vidite kako su djeca odgojena, vidite odnos prema roditeljima, prema rodbini i tako dalje, Dakle, onda možete doživjeti teško, teško razočarenje što vam je u jedna šizofrena postavka, je apsolutno neprirodna postavka i ona je u startu osuđena na teške lomove. Dakle, tu jednostavno nemo, nije prirodna postavka, samim tim ona apsolutno ne može, ne može izdobriti. Što je razlog tom stanju? Dakle, razlog je upravo tome što se više fokusiraju svi na formalne dimenzije nego na suštinski. Drugi razlog je što ljudi ulete u određene trendove, nađu se unutar određene grupacije zatvoreni, Jednostavno onda onda grupa razmišlja njihovom glavom kad nekoga od njih pitate, pa dobro, da razmisli, da ti kaže, on nema svoje mišljenje, on nema svog stava, on, on čeka šta će mu grupa kazati i onda se jednostavno za njima povodi, a to je vrlo, vrlo opasna stavka, jer svakog od nas Allah Đelešanu je individualno, jako je važna ovo poruka, dakle Allah Đelešanu nas je stvorio kao halifu, Svako od nas je odgovoran i mora razmišljati svojom glavom, mora imati kritički odnos prema svemu tome i ono što je još važnije, u cijeloj priči mora imati lično iskustvo vjeri. Nažalost, a kad bi razgovarali sa ljudima i pitali o njihovom ličnom iskustvu vjere, vi recimo kod jehovini svjedoka, ovo je kod njih fundamentalno, onda biste ostali zatečeni. Vi biste vidjeli da veliki broj ljudi uopće nema to neko svoje lično iskustvo, nego jednostavno dio su jednog pokrijeta, trenda, svidjelo im se ono što se na arapskom jeziku naziva Hamas. Znate, u bosanskom jeziku to vam je najbliže recimo navijačima na utakmici pa lijepo je biti dio jednog tima pogotovo kad je veliki tim pa ono navija se pa je to masovno pa je to glamurozno i tako dalje Međutim, poslije utakmice sve se raziđe. Suština je, dakle, nema tog ličnog pojedinačnog kvaliteta, a nema vam odgoja bez lične dimenzije. Dakle, ne može dijete poštovati svoju, svoje roditelje ako nije e, lično, steklo lično iskustvo, lično uspoznaju koliko su važni roditelji u njegovom životu. Ne može čovjek poštovati svoju suprugu, niti je voljeti ako nije svjesna njene uloge i mjesta i značaja u njegovom životu. Niti supruga može cijeniti čovjeka s druge strane ako nije svjesna njegovog mjesta, mjesta, uloge i značaja u životu, odnosno vidite šta je suština, lično iskustvo vjere i vjerovanje u stvari, fundamentalno samim tim i lično razumijevanje i islama i odnosa jeste fundamentalno i to je ova dimenzija koja nama zaista, zaista očajno treba. I s druge strane, dakle, odnosi, odnosi u islamu nisu definisani samo sa istomišljenicima. Niti prema omiljenim šehovima ili profesorima i fakulteta, potpuno je sve jedno. Dakle, kad govorimo o muslimanskom odnosu, on pokriva apsolutno sve. On obuhvata apsolutno sve dimenzije i naravno u tom odnosu, pošto odgoj je u stvari odnos i to je jedan jako lijep, prefinjeni odnos. Prvi i temeljni odnos jeste prema gospodarstvu, je to. a to je ovo što smo pričali o namazu koliko smo mi zaista posvjećeni gospodaru svijetova, Toliko nam se namaz pika, dakle toliko nam vrijedi. Druga dimenzija jeste odnos prema našem dragom poslaniku Muhammedu, ali i salatu veselam. Dakle, kako to volimo našeg poslanika, šta to mi radimo za našeg dragog poslanika Muhammeda, ali i salatu veselam. I vrlo važna ovdje dimenzija jeste da li ispravno razumijevamo poslanikova, ali i salatu veselam poruke. Dakle, ovo je vrlo, vrlo važna dimenzija u kojoj brojni će pogriješiti, znate. On će reći, rekao Muhammed a.s zaboravio je na kontekst o kojem sam govorio na početku. Dakle, on je rekao to u jednom ashabu, u jednom kontekstu, a mi smo u jednom potpuno drugom kontekstu. Riječi su iste do sudnjeg dana, ali kontekst je u stvari podloga i on je suština cijele priče. Dakle, odnos prema poslaniku Muhammedu alaihi Treća dimenzija jeste odnos prema samom sebi. Dakle, nema ništa lakše nego primijeniti neke sunete tipa brade i tako dalje. Ništa lakše od toga nema puno je teže primijeniti neke teže sunete, kao što je recimo trećina stomaka za hranu, trećina za vodu, trećina za zrak dakle hajmo biti junaci pa se tako energično posvetiti ovom sunetu kao što smo recimo neke ove druge sunete stavili u prvi plan i tako dalje dakle tu na uvjetno rečeno na tržištu suneta dakle imate vrlo vrlo jedno šaroliko stanje a kad vidite suštinu cijele priče svi oni ljudi koji dakle a, a, jednostavno slijede sunet u jelu 100% će dobiti puno već bolje zdravlje u životu nego recimo mi, ja sam u toj kategoriji, borim se s tim stalno i stalno mi nam taj sunet. Dakle, svako od nas zna koliko je uspješan u implementaciji recimo tog suneta. To je recimo jedan od suneta a, kojeg smo zapostavili ili tako dalje. I brojni, brojni drugi recimo koje smo zapostavili. Dakle, to je druga dimenzija našeg problema. Što u tom, rekao sam, tržištu suneta, dakle u toj masi suneta, još nisam nikog upoznao da je primjenio apsolutno sve sunnete. Mislim i da neću. Ako znate nekoga ko je priminio sve sunete, molim vas, javite mi. Ja zaista želim da učim od tog čovjeka, ali da je priminio sve, 100%. posto, ali nisam siguran da, da je to moguće inače za jednog insana, Mohamed Muhammed Ali Salatu Veselam je rahmetan li lalemin, svojim životom je u stvari pokazao model za sve svjetove, pa ne samo za jednu određenu grupaciju ili tako dalje. E sad u tom izboru šta ćemo uzeti, šta ćemo primijeniti, vidite da ljudi različito rade i tu sad, pazite, dešava se jedna krucijalna zamka koja je kod nas jako prisutna, a koja narušava odgoj. A ta zamka vam je, a, znate kako, ljudi koji su se oslobodili alkohola, ljudi koji su a, pili alkohol pa su ga odbacili, oni vam sada to smatraju jednom velikom vrijednošću i veličinom. I to je istina, to je zaista vrijednost i veličina. Ljudi koji su usvojili namaz smatraju da je to veličina i jeste. Ali je problem što oni sve ostali ljude provlače kroz to, zaboravljaju svoj put, kako je njima bilo naporno odreći se alkohola, koliko je naporno svakom pojedincu bilo navići svoje tijelo na namaz ili uzmemo vird učenja Kur'ana, koliko je teško natjerati sebe svaki dan ne da se samo uči Kur'an, nego da se razmišlja o Kur'anu. To je jedna puno druga, potpuno druga dimenzija. Vi imate koliko hoćete danas, evo i naših gledalaca, koji će vam proučiti hatmu, evo, još malo pa će Ramazan. Proučit će on hatmu dvije, tri uz Ramazan. Nije problem. Oći će i on će dobiti po deset vapa. Pa gdje smo da da smo načisto. Ali kad ga pitate, dobro, a kako je tvoje iskustvo u čitanju hatme? U učenju hatme? Šta je to? Koja je to nova spoznaja koju si ti spoznao kad si proučio kompletan Allahov govor? Dakle, zapisan u, u mushafu i tako dalje. Šta si to novo spoznao? Eto, i onda ćete doći do poražavajućeg podatka da imate koliko hoćete ljudi, proučuje hatmu i nije ponio ni jednu novu pouku u svom životu. Nije svoju dušu. On sam, pazite, u ovoj intimi, u tom i badet učenja Korana, gdje ima direktno božje poruke koje pazite, gađaju srce 100% postotnom preciznošću ni jedna božja poruka se nije zakačila na njegovo srce na njegovu dušu odnosno on nakon iskustva Hatme nijednu sekundu nije postao bolji čovjek nego što je bio prije toga. Dakle ova formalnost, ovaj formalizam a nas skupo košta i upravo zato danas vidite da muslimani nisu baš nešto poželjna kategorija za druženje, jer nikad ne znate od kojih će vas zaboliti glava. Jednostavno vidite da unutar muslimana je prečesto ogovaranje, dakle jedni i drugi. Ovdje zaista moram spomenuti jedan prelijepi primjer, Ali ibn Huseina, dakle ibn Alije. Dakle, jedan lijepi adet našeg naroda je da se podedi daje daje djetetu ime jedan prelijepi adet koji evo mi nažalost gubimo, pa onda imate recimo Hazreti Aliju, uh, posle njegovog jel tako, četvrtog halifu i tako dalje, kerem Allahueže, kako se kaže, onda imate njegovog sina Huseina, a Husein ima sina kome me daje ime po babi Alija, Ali. I dolazi, uh, dakle, Ali ibn Huseinu, dolazi mu čovjek i kaže, hej, jes čuo šta ona je priča o tebi? Kaže, šta priča? I ovaj mu prepriča kako ga ovaj musliman odgovara. Kaže, hajde sa mnom do tog čovjeka. I dolazi on, prilazi tom čovjeku i kaže, on nakon salame, el, tako, onaj, kaže, dragi prijatelju, čuo sam da o meni govoriš tako i tako. Ako je to što si ti rekao sve kod mene, onda ja molim Allaha da mi oprosti grije. Ako sam ja stvarno takav, ja molim Allaha da mi oprosti i da me popravi, da me učini boljim, da od mene otkloni sve to što ti vidiš u meni, a ja ne vidim u sebi, a Allah najbolje zna je li tako ili nije li tako. A ako nije tako, ako si me otvorio, potvorio, ako, ako si me tračao, ogovarao, onda ja molim Allaha, pazite, on kao ogovarana osoba, ja kažem molim Allaha Đalšanu da tebi oprosti. Dakle, vidite li ovaj edeb, vidite li ovaj odnos, odnos prema drugim ljudima, odnos znači i prema, pre, da, da ne govorimo o supružnicima, da ne govorimo o najboljoj sadaki, najbolje potrošeni pare su na svoju djecu i vi vidite ljude koji štede na djeci, a daje novac za knjige ili daje novac za nešto tako jednostavno ili za skupe čizmice ili za neke markirane naočale i tako dalje. Teško mu odvojiti novac na svoju djecu, a nije mu teško odvojiti novac ovamo za neke ukrase tipa satova ili šta mu je već strast ili novog mobitela. Dakle, za, za mobitel od 2000 maraka se ima vremena i prostora, a za djecu ovamo za stipendiju dje, djeci i tako dalje se nema ni 50 maraka ili tako dalje. Dakle, ova, ova šizofrena situacija nas jako, jako skupo košta, a svi se nalazimo u njoj, imamo samo jedan jedini lijek, a to je da slušamo našeg dragog poslanika, Muhammed Ali Salama, ali na način da razmišljamo svojom glavom o njegovim porukama. Dakle, Allah Đelšanu nas je stvorio individualno, odgoj je individualna dimenzija, dakle, svi se mi odgajamo a individualno, pojedinačno, svako od nas, i u tom odgoju imamo tri načina, u tom samo odgoju. Dakle, imate prvu stvar kad smo naučili iskustvo svojom glavom na svojoj koži Dakle jednostavno ono što nas je snušlo, snašlo u životu ko se jednom opeče na vatru, dakle neće vam on šali više primicati se vatri. to vam je učenje ličnim iskustvom i tu se mi odgajamo, međutim on je vrlo ograničen. Dakle dovoljno je jednom u životu da imate saobraćajni udes pa ćete se paziti i da jednom padnete s bicikla pa ćete začuvati, ali vam ne trebaju i ta iskustva mogu biti jako skupa, možete postati invalid nakon toga i tako dalje. E, zato imate drugu dimenziju odgoja, a to vam je samo odgoj posmatrajući druge ljude. Kad vidite da je neko vozio 180 na sat, pa uletio u krivinu, pa slupao novo novca, to auto... Dakle, dovoljno je samo djeci da odvedete i na lice mjesta, da vide auto, da vide sve to i djete će posmatrajući dakle, cijelu situaciju, druge ljude i njihove sudbine, naučiti šta se ne smije i šta ne valja raditi. Dovoljno je da djecu jednom odvedete u komunu gdje su ljudi koji se liječe od narkotika. Nedavno sam bio u tako jednoj posjeti. Ti su ljudi u strašnim problemima. Ali djeci kad pokažete šta se dešava, kad vide svojim očima, kad razgovaraju sa odgovornim koliko je to ozbiljan i veliki problem, Dijete će, vjerujte, nakon toga potpuno drugačije funkcionisati ili ako im već pokažete čovjeka koji je dobio cijelu platu u komšiluku u mahali, pa propio platu, pa jedna djeca nemaju šta obući, nemaju šta jesti zato što on voli alkohol ili još gore, dakle, ako vidite u komšiluku u mahali čovjeka koji je babinu kuću prokockao, Dakle, dovoljno je da svojoj djeci kažete, slušajte, vidite šta se ovo desilo, nemoj za živu glavu da ovo nešto uradite. To vam je učenje po modelu drugih. Imate treći način a, samoodgoja, odnosno učenja. Evo upravo ovako, ovo što mi radimo, to je da slušate hajrlije emisije i razmišljate svojom glavom. Ne slijepo slušate niti mene, niti bilo koga drugog. Dakle, svi oni koji vam kažu, slušajte samo mene, u stvari vas zaključavaju, ne žele da razmišljate, oni žele da razmišljaju o vama da čitate knjige i tražite poruke. Allah nas je stvorio kao halifu. Svako ima dovoljno inteligencije i pameti i razuma da može razabrati šta je istina, šta je batil i da izabere ono što je najbolje za sebe. A u historiji imate jako puno primjera iz kojeg možete uzeti pouke. Evo mi smo naveli nekoliko njih u ovoj emisiji. Tako je, profesore Namiro, nisam htio da vas prekidam. Zaista jako mnogo informacija, jako lijepih poruka. Mi moramo biti svjesni svakako. Nekako imam osjećaj u ovom vremenu da se previše oslanjamo na Allahovu milost u onoj nekoj našoj izreci. Allah će oprostiti. Međutim, jako mnogo, jako malo radimo na tome da nam Allah Đošanu oprosti, odnosno da zaslužimo Allahovu milost. Svakako trebamo biti svjesni da smo, evo kao što nas, kamere u ovom trenutku snimaju, da se mi uvijek snimamo, da su meleci tu, da nas prate kroz cijeli naš život, gdje god se kretali, čim izađemo na ulicu, da smo pod pratnjom meleka u našoj porodici i tako dalje, neka ta svijest na neki način bude uvijek prisutna u nama. Ono što bih ja na kraju ove naše emisije, profesore, želio da vam se zaista još jednom od srca zahvalim. Ono što mogu primijetiti kod vas jeste da svako, svaki razgovor sa vama, svaka nova emisija donosi nove spoznaje, nova saznanja drago mi je da niste ostali na znanju koje ste imali da stalno istražujete čitate i to nama hvala bogu evo prenosite u ovoj emisijama zaista vam od srca hvala na tome hvala vama na prilici poštovani gledaoci vama hvala za pažnju hvala vam što nas pratite nadamo se da će ovi savjeti našeg gosta utjecati na vas i da ćemo svi zajedno ovo primijeniti u praksi. Naš gost je bio profesor dr. Nezir Halilović, poslanik odjela za islamsku vjeronauku, rijaseta islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Tema o kojoj smo govorili je odgoj duše. Neka vas Allah uzvišeni čuva. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.